Klizalište na Velesajmu jedine su dvorane s ledenom plohom u gradu Zagrebu. Kada njima pridodamo otvoreno klizalište na Šalati, dolazimo do vječnog problema zastarjelih građevina i do problema s funkcionalnošću leda. Zbog svega toga, hokejaški klubovi u Zagrebu ne mogu normalno održavati treninge. Mi smo osuđeni na dvije dvorane, od kojih znamo da Dom sportova je dvorana koja je u funkciji za led ove godine, odnosno ovih godina, nakon Ebela nešto veće, ali u prošlim godinama apsolutno najmanje. I da smo osuđeni praktički na ovu jedinu dvoranu, na milion stanovnika i na tri kluba koji dijele ovo jedan ledeni prostor prave dvorane hokejaške. Problem s ledenim dvoranama nema samo Zagreb, nego i ostali gradovi u Hrvatskoj. Napori Hrvatskog saveza hokeja na ledu svakodnevno se susreću s otporom gradskih struktura. Kako je za razvoj hokejaša potrebno barem 15 godina, u ostalim gradovima Hrvatske za popularizaciju i razvoj ovoga sporta potrebna su dugoročna ulaganja. Efekt svega toga je da imamo ogroman priljev mladih igrača, odnosno djece koja želi biti hokejaši. Nažalost, u situaciji koju smo danas, mi ih jednostavno moramo odbiti, jer su nama dvorane apsolutno prepune, odnosno naš led više nije uopće funkcionalan. Ovo je samo jedan od razloga zbog kojeg su u Savezu pokrenuli inicijativu oko obnavljanja zagrebačkih ledenih dvorana. Grad Zagreb mnogo je puta ponudio pomoć, ali od mnogo priče ništa se nije napravilo. Pa nažalost, čuli smo mnoge priče i mnogo obećanja. Mi smo više nego jednom vodili sastanke i razgovore oko ozbiljnih planova i ozbiljnih realizacija projekata. Mogu reći da sigurno svake godine osvane jedan novi investitor koji čak i želi ući u neko partnerstvo sa gradom i želi investirati u vlastitu dvoranu. No, mi smo iz holdingove podružnice upravljanje sportskim objektima dobili informaciju kako se klizalište na Velesajmu nedavno obnavljalo. Vezano za dvoranu Velesajam, možemo reći da se uz redovno, znači tehničko održavanje kao što je servis rashladnog postrojenja, zatim popravak keramike, ličenje, također radilo, odnosno obnovio se strop dvorane. Također smo sanirali i ulaz za invalide kao i stepenište. Na pitanje zašto se toliko malo napravilo za ledene dvorane u Zagrebu, iz podružnice odgovaraju. Podružnica upravlja sportskim objektima u skladu sa svojim financijskim mogućnostima održava objekte na zadovoljavajućoj razini, ne samo Velesajam, Dom sportova, Šalatu, već i sve ostale objekte, ali treba se napomenuti da ona objektima dakle samo upravlja, dok vlasnik istih, grad Zagreb, je taj koji mora donijeti odluku o eventualnim rekonstrukcijama. Prema svemu viđenome i prema financijskoj situaciji, gradnju nove dvorane, ali i obnavljanje postojećih, još ćemo neko vrijeme pričekati. Do tada će hokejaški klubovi u Hrvatskoj maksimalno iskorištavati vrijeme na ledu. Kada me pitate da li mi imamo kakvu alternativu, nažalost ne. Hokej je jedini sport koji je temeljen na ledenoj površini i ne možemo ga alternativno provoditi na zelenim površinama, na suhim treninzima itd. Otvaranjem klizališta na Šalati donekle se povećava broj sati treninga zagrebačkih klubova, no postoji problem sa Šalatom. Nažalost, iz prakse znamo da zbog nekakvih drugih problema, mogu reći da li financijskih, da li možda nedovoljnom organizacijom, da se na vrijeme pribave sve elementi za postavljanje leda, a taj led, nažalost, kasni po nekoliko tjedana. Iz podružnice upravljanje sportskim objektima ponovo smo dobili drugačiju informaciju. Otvaranje klizališta na športsko-rekreacijskom centru Šalata predviđeno je za 29. listopada i ukoliko ne dođe do nekih nepredvidivih komplikacija, odnosno više sile, klizalište će se tada i otvoriti. Hoće li se Šalata otvoriti na vrijeme i hoće li led na klizalištu funkcionirati, za sada ne možemo znati. Sigurno je samo da će se zagrebački, ali i hrvatski hokejaški klubovi i dalje boriti za svoje mjesto na ledu. Tako će biti sve dok gradske vlasti ne shvate koliki je interes za hokej na ledu.